Kada vidimo, brojke su neumoljive kod priče po poreznoj reformi, znači osobni odbitak se povećao za 5,5%, inflacija je preko 10%, ona osnovna inflacija osnovnih prehrambenih proizvoda je oko 20%. Koliko to zapravo neutralizira utjecaj inflacije? To neutralizira vrlo malo, zapravo to je i vlada svjesna toga da je većinu svojih instrumenata ispucala, ja, u onim dobrim vremenima kada nam je dobro išlo, kad smo imali niske kamatne stope, visoki gospodarski rast, ja, vlada je iscijedila taj limun do zadnjega i evo da moraju ulaziti u mirovinski sustav da bi povećali plaću od 40 eura, a ugrožavaju tako mirovinski sustav dugoročno, ja. Tako da, nažalost, ove sve mjere koje je vlada donijela, ljudi će biti, nažalost, razočarani, jer inflacija je puno brža i puno više nagriza dohodak nego što je zapravo ovo povećanje. Očekujete li vi da u idućoj godini budemo svjedoci još populističkih poteza ovog puta sa strane gradonačelnika koji će vjerojatno moći smanjivati porez na dohodak, ali onda povećavati ostale poreze, praktički mi to premijer nije poručio? Pa može se danas sad sve očekivati, kada ulaze u mirovinski sustav, da uopće ne razmišljajući, nemaju nikakvu analizu ulaska u mirovinski sustav, ovako zagrabiti da bi dali nekome 40 eura, onda možemo očekivati na lokalnim razinama da će biti sličnih poteza, međutim, to u konačnici neće dovesti do povećanja plaća, nego još više, nažalost, do pada standarda. Sve one populističke mjere koje će biti donesene, nažalost, vrlo brzo će se ispuhati. Jel? I ova mjera je populistička, jer i sljedeće godine su izbori, potreban je gospodarski rast, to je sam zapravo premijer rekao, nažalost, inflacija je nešto što je ukorijenjeno već u Hrvatskoj, to govori temeljna inflacija. Jel? Europska središnja banka govori da je temeljna inflacija problem, ona je u Hrvatskoj najviša, čak viša nego u EU, tako da će bitka sa inflacijom trajati još 2-3 godine, a povećanje plaća se nažalost već ispuhalo.